Koprivnica, grad koji se pomlađuje, koji je svakoga dana sve ljepši. Kako je to moguće? Moguće je zahvaljujući radu, trudu i odnosu svih nas prema gradu koji nam je svima dom. A dom nije samo mjesto, nije samo lokacija. Dom treba graditi. Dom treba paziti. Dom treba ispuniti ljubavlju da bi se mogao zvati domom. Tek takvo mjesto je mjesto kojem pripadamo, gdje se osjećamo sigurno i gdje znamo da imamo budućnost. Jedno je sigurno, Koprivnica je grad u kojem čovjek želi živjeti i odakle ne želi otići. Koprivnica, grad za život.